Ok, naravno, rezultat je taj koji generira sve, porazi nikad nisu dobri, ali sigurno da s obzirom da smo tek 5 dana u procesu, da je bilo dosta dobrih stvari za koje se naravno treba loviti, bilo je i naravno stvari koje ćemo trebati korigirati, ali sa igrom u polju, sa agresijom, sa nekakvim presingom na loptu, osobito u protivničkoj polovici, mogu biti zadovoljan, gradnjom igre isto tako. Praktički smo na dvije, tri svoje greške napravili sami stvorili prilike Dinamu, tako je pao i prvi gol, ali generalno sa nekakvom energijom, sa onim šta je prvi zahtjev bio, a to je fizički se dobro potrošiti, s tim možemo biti zadovoljni. Naravno, pred nama je još puno posla, ali za sad sve ide po planu, hvala Bogu, svega dvije, tri sitne ozljede, vjerujem da ćemo ostati svi živi i zdravi i nakon ove utakmice i gazimo dalje. Da, to će još biti jedna utakmica gdje ćemo probati praktički miješati momčadim, da svi dobe jednaku minutažu, da svi dobe i nekako svoje pozicije, onda nakon toga idemo već polako formirati momčad i strukturu momčadi. I još jedna sigurno teška utakmica protiv isto tako ozbiljnog protivnika, netestelski jako raspoloženog protivnika, ali kažem u ovom prvoj domeni je ipak fokus samo na nas, da mi posložimo nekakve svoje stvari, a onda u Turskoj idemo već i na onaj taktički pravi dio brušenja realizacije faze napada. Vidjelo se i danas da faza napada još praktički ne postoji, ali ok, bit će vremena.